Da se sa malo volje i dobrom organizacijom može dosta toga napraviti, svjedoči naredna priča. Stanari iz Banjalučke ulice Branka Popovića svojim su mališanima uljepšali djetinstvo i projektom Obojimo sivo napravili dječje igralište. Projekat etažnih vlasnika Obojimo sivo izmamio je osmijehe na lica mališana koji napokon imaju mjesto za igru. Ni hladno vrijeme, ni snijeg nisu ispriječili da se igraju na svom novom igralištu. A znači nam nešto jako puno, možemo se igrati zato što prije nismo imali nešto ovako. Da, zato što smo prije samo dosađivali, van, nismo ništa, makar možemo izaći iz kuće da ne blijemo televiziju. Projekat Obojimo sivo u potpunosti su osmislili stanari ovog naselja kako bi uredili svoju ulicu i mališanima napravili mjesto za igru. Pokazali su kako se uz malo sloge mnogo toga može napraviti. Ono što ipak najvažnije je zapravo sav taj komšijski duh i da su svi uključeni u sve ovo. I mislim da ulica Branka Popovića može pokazati da postoji jedan dobar društveni duh i da ljudi ako žele mogu nešto sami uraditi za svoje dobro, a ne čekati da se neko drugi sjeti toga. Stanari kažu neće stati na ovome, već pripremaju sadnju drvoreda i teretanu na otvorenom.